biti, s obzirom na važnost teme i na senzibilitet javnosti i svega onog što se događa i zato u konačnici imamo tiskovnu konferenciju, da budemo potpuno iskreni i transparentni. Naime, suci u komunikaciji nisu uopće razmišljali da će njihova komunikacija biti dostupna javnosti i prije svega da su to znali i da su znali da će neko zloupotrijebiti i neovlašteno distribuirati snimke, vjerojatno bi se suzdržavali od pojedinih izrečaja ili izraza. Međutim, ako smo iskreni svi ovdje i vi znate da kad gledamo utakmicu i kad gledamo najboljeg igrača ili najvećeg hrvatskog igrača Luku Modrića i kad promaši 100% šansu i kad gledamo to doma znajući da nas nitko ne snima ili ne sluša, sigurno nismo rekli o mrvice baš si promašio taj 100% udarac ili tu 100% šansu, nego vjerojatno upotrebljavate neke izraze koje ne bi htjeli da se čuju vani. Pa s tim ciljem ja bih u stvari htio reći da ovi moji dečki ili naši dečki koji su upotrebljavali ovaj rječnik sigurno nisu znali da će biti pušteni u javnosti, da će novinar RTL-a ili Nove TV ili HRT-a ili bilo koje televizije ili medija postaviti pitanje i njima je sigurno neugodno zbog toga. Ali ljudi moji, ovo je životna komunikacija, ljudi koji pod ogromnim i neviđenim stresom sa željom da donesu ispravnu odluku komuniciraju. I to moramo priznati svi ljudski ako smo iskreni jedni prema drugima. Ako napadamo sudačku organizaciju ili Hrvatski nogometni savez sa nekakvim drugim namjerama, onda naravno da to neće biti slučaj. A u ovom slučaju, ako želimo biti pošteni, onda ćemo reći ovo je životna komunikacija ljudi koji su pod ogromnim stresom i žele donesti ispravnu odluku.